Sljedeća vježba je ekstenzija ramena, osjetit će kako se lat isteže, znači može biti bočna pozicija, stavi glavu na ruku, znači ruka je u biti ispod glave, tu stavite svoju ruku ispod, zablokirate i povlačite prema natrag. Znači ono osjetit će stvarno ugodno i kažem, određene mišiće baš treba na poseban način istegnuti.